Proljeće je vrijeme kada koža traži posebne tretmane. Lab Effektiv nudi sve što je potrebno da osjećate vidljive promjene na svojoj koži. Sastav i kvalitet po svjetskim standardima stvarana za BH tržište, kolekcija adaptirana klimatskim promjenama. Lab Effektiv kolekcija koja zadovoljava potrebe najzahtjevnijih korisnika. Zadovoljite sebe, potreba koja se cijeni.